Pozdrav dragi ljudi, ja sam Mari Miletić i u ovom vlogu vam govorim o masonima i kako mi katolici, kako se katolička crkva treba odnositi prema masoneriji. Ostanite uz mene. 12 različitih papa. Još tamo od Klementa 12. pa sve do Ivana Pavla Svetog, našeg pape, Ivana Pavla II. U 245 godina 12 papa izdalo je 23 službene osude masonerije i masona sa naše strane, sa strane katoličke crkve. Dakle, vrlo je jasno, da ne može biti jasnije, da katolička crkva, vođena Duhom Svetim, ne gleda blagonaklono na masoneriju, da ne gleda dobro na tu organizaciju koja sigurno ne radi dobro kršćanstvu, sigurno ne radi dobro katoličkoj crkvi i evo, ja bih rekao da ne radi dobro ni našemu društvu. Vidjeli smo ovih dana da je portal Dnevno.hr, odnosno 7dnevno, je li tako, Tisak, objavljen je niz članaka, fotografija velike masonske lože u Zagrebu, gdje je netko prokazao kako je poznati zagrebački liječnik, oftalmolog Nikica Gabrić, glavni šef masona u Hrvatskoj. Sada se kroz medije gospodinu Nikici i ostaloj ekipici tepa kao da je to ono skupina ministranata, nekih volontera i humanitaraca koji toliko ljube čovjeka, toliko ono predano rade za dobrobit društvu, da se čovjek pita ono, šta se događa, čovječe, šta se događa? Pa evo, mislim da je važno da bistrimo pojmove, mislim da je važno da se ne bojimo nikoga, jer kad je Krist uz nas, koga bismo se mi trebali bojati? I mislim da je važno da nama, katolicima, posvjestimo službeni nauk katoličke crkve i da posvjestimo što to katolička crkva govori o masonima, odnosno točnije o masoneriji kao takvoj. U izjavi o masoneriji koju su potpisali tadašnji pročelnik kardinal Josef Ratzinger, naš papa u mirovini Benedikt XVI i tajnik nadbiskup Hammer 26. studenog 1983. odgovara se na pitanje je li se promijenio stav i vrednovanje crkve u odnosu na masoneriju zbog činjenice da se masone i njihov pokret u novom zakoniku kanonskog prava ne spominje izričito kao što je to bilo u prethodnom zakoniku, onome iz 1917. Izjava odgovara da je stav katoličke crkve, bez obzira što se to udruženje i njemu slično ne spominju izričito zbog redakcijskog kriterija primijenjenog u novom zakoniku, ostao nepromijenjen, te doslovno piše i dalje nepromijenjen ostaje negativan sud crkve glede masonskih udruženja, jer su se njihova načela uvijek smatrala nespojivima s naukom crkve i stoga je upisivanje u njih i dalje zabranjeno. Vjernici koji pripadaju masonskim udruženjima nalaze se u stanju teškoga grijeha i ne mogu pristupiti svetoj pričesti. Možemo slobodno reći, dragi prijatelji, da se katolička crkva protivni masoneriji od samog početka tih masona i njihova udruženja. Počeši od utemeljenja velike lože Engleske, 12 papa, kao što sam rekao, izričito osuđuju slobodno zidarstvo, odnosno masonska načela. Te su osude poprimile oblik konstitucije enciklika apostolskih poslanica. Brojna su očitovanja uslijedila kao reakcija na protucrkvene djelatnosti loža Velikog Orijenta Europe i Latinske Amerike. Ostala su se pak bavila željom masonstva za odvajanjem crkve od države. Međutim, protivljenje crkve masonstvu usredotočilo se prvenstveno na vjerski naturalizam i indiferentizam, lože kao i nemoralnost masonskih zakletava. Papa je kazao kako je Rim oskvrnut hramovima posvećenima krivovjerju, te opisao pokret koji želi iz javnih ustanova izbrisati kršćanski pečat i značaj. Ponovivši sve prethodne osude masonstva i masonskih načela, papa Leon svima zabranjuje pristupanje ovome društvu čije osnivanje ocjenjuje protivno zakonu i pravu, pogibeljnim ništa manjem za kršćanstvo koliko i za državu. Papa Leon spomenuo je slobodno zidarstvo u svojoj poslanici iz 1887. Officio Santissimo, u kojoj razmatra položaj crkve u Bavarskoj. Potičući biskupe na očuvanje zdrava nauka i pobijanje onih koji mu se protive, papa se vraća na borbu crkve protiv naturalizma. Leon 13. zaključuje kako nije dovoljno samo biti svjestan lukaština ove opake sljedbe, valja nam zaratiti s njom, rabeći upravo ono oružje božanske vjere kojom je nekoć prevladana pogaština.
Papa je objavio i zasebnu poslanicu kojom osuđuje slobodno zidarstvo. Slobodno zidarstvo papa naziva neumoljivim neprijateljem Krista i crkve. U toj poslanici papa kaže: strgnuli smo s lica masonstva krinku pod kojom se krilo i razotkrili ga u svoj njegovoj opakoj izobličenosti i kobnu mračnu djelovanju. Papa ne može biti jasniji, pa nastavlja dalje. I kaže: ne zaboravite kako su kršćanstvo i masonstvo u svoj biti nepomirljivi, što znači kako prigrliti jedno znači rastati se od drugoga. Evo, dragi moji prijatelji, znate šta, ne želim ulaziti sad u dubinu je li masonska podvala portalu dnevno njihovim vlasnicima, novinarima, urednicima i sedam dnevno ova priča oko toga da su ucjenjivali velikog masonskog šefa sa fotografijama s njihovih obreda, rituala. I s time htjeli hrvatskoj javnosti pokazati ko su ti ljudi koji iza kulisa upravljaju našim društvom. Barem, je li, tako to nekako izgleda, nego su i jesu li možda ti novinari i urednici stvarno ucjenjivali velikog masonskog šefa Nikicu Gabrića, liječnika, oftalmologa, nema pojma. Istinu zna dragi Bog, je li, i znaju ti ljudi. No, možemo puno toga mi naučiti iz povijesti, pa bi valjalo ovdje isto tako biti mudar, naravno nikog ne suditi, ali biti jako mudar. No, ovaj vlog je prvenstveno posvećen vama, dragi vjernici, katolici, dragi moji prijatelji, svi vi koji me pratite. Bježite glavom bez obzira od bilo kakvih masonskih udruženja, od bilo kakvih loža, jer one... vi možete možda dobiti neku trenutačnu korist, možete dobiti društveni položaj i utjecaj, ali Krist je jasan. Isus dođe i kaže ovako: što ti vrijedi ako čitav svijet zadobiješ, a život svoj izgubiš? I dragi moj prijatelj, ja mislim da je to najvažnije, da ti i ja sebi postavimo pitanje: što mi želimo? Želimo li dobiti čitav ovaj svijet? Želimo li biti gospodari ovog svijeta? A onda u onaj dan kad nas Bog pozove s lica ove zemlje, platiti račun za sve boli, za sve grijehe koje smo učinili i za vjernost onim poganima, poganskim bogovima, ništavnosti koje smo služili. Mislim da je puno mudrije da stanemo ispod barjaka Isusa Krista i mislim da je puno mudrije da budemo vjerni svome Bogu. Dakle, još jednom, 12-orica papa osudila su masonstvo, masoneriju od Klementa 12. pa do našeg svetog pape Ivana Pavla II., našeg pape Benedikta. I tu je baš sve jasno. Evo, uskoro će i Papa Franjo, tako da neka ne brinu novi teorije konspirisi. Pa evo, mi ostanimo vjerni Kristu i crkvi. I znate šta, ono biblijski, sve što ne valja propašće. Propašće i sva sila njihova ovoga svijeta, jer opstaje samo ona kuća koja se gradi na Kristovoj stijeni. Svako dobro vam želim i obilje Božje blagoslova, dragi moji ljudi.